Naravno da pozdravljamo ciljeve ovog prijedloga zakona, dakle pogotovo stoga što je više manje u čitavoj Europi postoji središnji registar stanovništva, tako da se radujemo tome da će konačno i Hrvatska u nekom trenutku imati središnji registar stanovnika. Jasno je da, kao što je i netko od kolega rekao, da su ciljevi koji su postavljeni s ovim središnjim registrom stanovništva neupitni. Te prije svega, dakle, realan izračun dohotka i ciljane socijalne mjere, potpore, pomoći, dakle, da to reguliramo na bolji način. Dobro je što će se konačno ukinuti jedan, ja bih rekao, arhaična metoda popisa stanovništva i da će se moći na ovaj način kroz središnji registar stanovništva imati sve one podatke, ne samo svakih 10 godina, nego ažurno u svakome trenutku, i taj cilj je sigurno vrijedan i nadamo se da će biti ostvaren. Jasno da je dobro i da se administrativno rasterete građani u ostvarivanju svojih prava i pred tijelima, javnopravnim tijelima Republike Hrvatske, i svatko normalan će taj cilj pozdraviti. Onemogućiti zloporabu prava koje ostvaruju građani od onih građana koji su neodgovorni isto je cilj koji treba podržati. Da će se povećati efikasnost uprave, hoće. Da će se omogućiti praćenje i obradu podataka za potrebe strategije praćenja makroekonomskih pokazatelja, i to je dobar cilj. No, pored ovih ciljeva, trebamo vidjeti da li ovim prijedlogom mi postižemo te ciljeve koji su zadani od predlagača, odnosno koji su zadani od institucija koje će voditi čitav ovaj registar stanovništva. Dakle, temelj svega su jasni, točni i ažurirani podaci. Imamo najmanje dvije baze na osnovu kojih se ovdje formira središnji registar, koje su upitne. Prva je registar, odnosno popis stanovnika i njihovih prebivališta, koji znamo da nije ažuran, koji znamo da nije dovoljno točan, koji znamo da jednostavno nije dovoljno potpun. Znamo da građani prijavljuju fiktivno svoja prebivališta kako bi ostvarili određena socijalna prava ili neka druga prava koja država nudi svojim građanima. Nadalje, oslanjamo se i na registar stambenih jedinica koji tek treba uspostaviti. A ova dva registra, odnosno ova dva popisa, temelj su za ono što zaista, onaj benefit koji donosi ovaj središnji registar, a to je da povežemo naše građane po srodstvu i kućanstvima, njihovim bitnim obilježjima, ili kako to lijepo piše, usporedivo po vremenskoj i prostornoj dimenziji. Ove dvije baze podataka u ovome trenutku sigurno nisu dovoljno točne i dovoljno ažurne. Vjerujem da će i kada se krene sa uspostavom središnjeg registra, da će to doprinijeti njihovoj ažurnosti, ali mislim da trebamo početi na tome raditi odmah. No, možemo i trebamo razgovarati i o obuhvatu podataka koje treba prikupljati, a naš obuhvat podataka je, koliko sam se barem informirao, puno širi nego što je uobičajeno u drugim zemljama koje imaju središnji registar stanovništva. Možemo i trebamo razgovarati i o svrsi prikupljanja, jer i to je predmet ovoga zakona, no najkritičniji dio, čini mi se, u ovome zakonu je i u ovome području je upravo sigurnost podataka u središnjoj bazi, odnosno u središnjem registru stanovništva. Jer upravo iz onog što je prednost ove središnjeg registra stanovništva, a to je sveobuhvatnost podataka na jednom mjestu, krije se i najveća opasnost. Mi po prvi puta imat ćemo ovoliko podataka na jednom mjestu, i tu je onda posebno kritično iz dva aspekta sigurnosti. Prvi je jasno o mogućnosti krađe podataka. Imali smo i nedavno primjer napada na klinički bolnički centar i koliko je to osjetljiva tematika, ali čini mi se još kritičnije s aspekta zloupotrebe podataka od strane onih koji su im ovlašteni pristupiti. Dakle, kao što su i kolege rekle, u ovom prijedlogu zakona mi ne znamo je li pristup dozvoljen svim onim navedenim korisnicama u punoj mjeri u kojoj pristup ima i porezna uprava koja bazu podataka vodi, ili će se, ono što mi predlažemo, dakle, pristup
korisnicima ograničiti na one podatke koji su njima potrebni u obavljanju njihovog posla, odnosno u onome što oni vrše prema našim građanima. Nadalje, pored toga u ovom zakonu ima puno obaveza, navešću recimo Državna geodetska uprava mora tijekom 2025. uspostaviti bazu stambenih jedinica. No, za tu obavezu ne postoji prekršajna odredba. Što ako ne uspostavi? Hoćemo li čekati Državnu geodetsku upravu dok, koja se ne mora na kraju krajeva odazvati tome da u tom roku to ispostavi? Što ako kasnimo sa uvođenjem i rokovima koji su ovdje predviđeni zato što netko od onih koji imaju obavezu i rokove unutar ovog zakona to ne ispuni? Mislimo da bi trebalo za javnopravna tijela koje dobivaju obaveze unutar ovog zakona i za koje se postavljaju rokovi uvesti za odgovorne osobe i za javna prava tijela i prekršajne odredbe kako bismo osigurali da će u onim rokovima kojima zakon to predviđa zaista i biti ispoštovano i isporučeno ono što je predviđeno da oni daju. Ponovo navodim, recimo, uspostava ovog jednog od ključnih registara, to je stambenih jedinica. Dakle, nadalje, zakon ne popisuje kako će se nadzirati registar i kako će se spriječiti te moguće zloupotrebe. Mislimo da bi i to trebalo u ovaj zakon unijeti, dakle, malo preciznije nego što je. Treće, članci 29 i 30 zakona koji se odnose na to da porezna je uprava jest ovlaštena povezivati podatke iz registra stanovništva sa svojim podacima u poreznoj upravi, ali i to isto činiti za druga tijela, mislimo da to treba puno bolje regulirati i reći tko odobrava, ne može to biti porezna uprava jer ovdje je porezna uprava u neku ruku isto kao korisnik ove baze podataka. To mora neko treće tijelo odrediti da li neki vanjski korisnik može upariti podatke iz porezne uprave i iz središnjeg registra i to koristiti za svoje potrebe. Dakle, mislimo da se treba ili oformiti tijelo ili dodijeliti nekom drugom tijelu koji će razmatrati zahtjeve o mogućnosti uparivanja podataka porezne uprave i središnjeg registra stanovništva. Također u članku 30 za potrebe zbirnih statističkih pokazatelja i korištenje toga ponovo se daje zahtjev poreznoj upravi. Mi smatramo da to mora ipak odobriti neko neovisno tijelo, netko tko ne vodi taj registar i netko tko nije i korisnik ujedno tog registra i da to ne može, jer to mora biti i puno transparentnije i puno stručnije odrađeno, pogotovo s aspekta sigurnosti podataka i što će se sa tim podacima raditi i obrađivati. Nadalje, još ono što bi valjalo reći, dakle, generalno, intencija ovog zakona zaista smatramo da jeste dobra, ali mislimo da je ovaj prijedlog toliko nedorečen da je zaista i potencijalno opasan i da zaista treba pred nas u drugom čitanju doći sa bitnim ograničenjima, odnosno bitnim odredbama oko pitanja tko može koristiti, oko pitanja sigurnosti, oko pitanja svega onoga što su i kolege ovdje navodile, da jednostavno ne ostavlja ovoliko prostora za proizvoljno tumačenje odredbi i da ne daje, i da se zna da onaj tko ima neku obavezu i neki rok mora za to biti i odgovoran da bude provedeno. Da se baza podataka ažurno puni svaka 3 mjeseca, ali nema posljedice što ako ne. Dakle, mi moramo uvesti i prekršajne odredbe u ovom zakonu. Dakle, završno, načelno, klub IDS-a podržava ciljeve ovog središnjeg registra stanovništva, ali smatramo da je ovaj zakon nedovoljno dorečen i ako bi u ovom obliku otišao, bio izglasan, mislimo da bi mogao biti potencijalno opasan.